Dobar večer, dragi gledatelji, dobrodošli još jedan 1 na 1. Frano Prcela, moj večerašnji gost. Dobar večer, dobrodošli. Hvala lijepo za poziv, lijep pozdrav našim gledateljima. Hvala vama što ste našli vremena, vi ste u Njemačkoj. Evo, u posjeti ste privatno i manje više u sve, naravno, velike obaveze koje stižete obaviti. Danas ste ih pristimali 1, 3, 4, ali da kažemo nešto što će gledateljima možda zasmetati, ja ću vas zvati po imenu, jer smo se dogovorili da je vama najzgodnije da vas zovem Fra Frano. Iako bi trebalo gospodine Prcela i tako, ali ja ću ići vama na ruku, pa ću vas zvati onako kako vama paše. Ja, meni je to drago, jer zazirem od titula i zazirem od nečega što nije osobno. Eto, meni je to neobičajeno, jer gostima uvijek govorim makoliko se poznavali vi i po prezimenu, ali budući da je to vama ugodnije i ljepše, onda ćemo napraviti ovu iznimku. Dobro, Frano, vaše knjige su neobične po jednome. Naime, vaši naslovi zaista naslovljavaju i zaista se može nešto očekivati što je u izlogu. Drugim riječima, kako ste jednom napisali, vaše su naslovnice iskaznica. Jedna od tih knjiga nosi naslov Bogozaborav. To zvuči ovako dosta efektno i primamljivo, no čovjek bi pomislio da smo ili mi zaboravili Boga ili crkva, no naprotiv, uopće nije riječ o tome. Sad ću citirati, Bogozaborav znači da smo mi zaboravili, da smo Boga zaboravili. E, sad šta to znači? Kao prvo, ta riječ je velika riječ i ona zvuči i bremenito. U konačnici autentičnije bi zvučalo Bogozaborav zaborav ili zaborav Bogozaborava. Jer je riječ o dvostrukom zaboravu. Naime, mi kad nešto zaboravimo, sjetimo se toga i dolazi na dnevni red. Ja kada u svojoj knjizi između ostalo govorim o Bogozaboravu, govorim da smo mi zaboravili da smo Boga zaboravili. Što to znači? To znači da su nama usta puna Boga. Ali Bog nije, nažalost, najvećim dijelom razlog našeg govorenja o Bogu, nego je povod. Dakle, to je jedan prigodimični govor koji nema najvećim dijelom svoje uporište u mome osobnom druženju ili mojoj osobnoj slici Boga. Nego, pa na neki način, događa nam se često nama profesionalnim vjernicima ili crkvenim službenicima, kako nas volite zvati, da mi ponekad možda, ja se bojim, čak i instrumentaliziramo Boga. Na koji način? Ako se ne govori iz razloga da je Bog razlog, a ne povod, onda možete svaštariti, onda možete govoriti i zabrinutosti za tuđu vjeru, a ne iz svog iskustva Boga, iz svoje baš osobne duhovnosti biblijskoga Boga. Taj naslov Bogozaborav elaborira se u jednom od vaših tekstova te knjige. Taj tekst se pak bavi teološkim govorom danas. Ja sam sa Fraglavnikom u emisiji, dakle prije, ravnateljem Hrvatskog Caritasa, sasvim slučajno ima jedno od tih pitanja koja se bave teološkim govorom danas na način da sam kazao kako godinama, zapravo i desetljećima, ugošujući teologe, biskupe, ravnatelje sveučilišta, dakle, ili učilišta, dakle, katoličkih, primjećujem, a naravno i u crkvi, primjećujem zapravo jednu frazeologiju iza koje se zapravo kriju u toj oprobanosti riječi i fraza. Znate, kriju se, ne bih htio biti preoštar, ali ponekad praznine, koje ono što je izvorni smisao riječi donosio, su naprosto lišile bilo kakvog značenja. Recimo, vi ćete prije 40-50 godina basati, mislim, na autonomiju ozemnih realnosti, ne znam,
u svakom, naravno, tekstu ćemo pročitati ovoga, da trebamo pratiti, dakle, na neki način ovaj znakove vremena. Sad da ne nabrajam, dakle, sve te, dakle, sintagme, fraze i tako dalje, i tako dalje. I od toga se dade sročiti jedan lijepi tekst. Ali moje pitanje je bilo, proglavnik, koja sada i vas pitam, nije li zapravo potreba današnje crkve da na neki način osvježi jezik? Recimo, u tom vašem tekstu, u podnaslovu stoji citat jednog kardinala njemačkog, kako se on u toj zemlji, u Njemačkoj, zapravo na neki način kao kršćanin osjeća progonjen. To je, vi to nazvete jednim od nonsensa, a ja bih možda nazvao paradoksom kad istumačite, ali objasnite nam ovoga, jer i vi primjećujete tu frazeologiju, što se zbiva sa crkvenim govorom po vama i zašto se, recimo, evo, vaš kolega teolog, a kardinal, osjeća u nekom smislu progonjen. To je jako kompleksna tema. Ja ću pokušati nekim jednostavnim riječima približiti se tom pitanju. Nemam ja recepte i konačne odgovore na ta pitanja. Zamjetno je, ne samo od vjernika, nego i od kolega svojih, da crkveni govor, kao što ste vi rekli u pitanju, previše je fraza, previše je nekog traženja, previše je neke zabrinutosti, previše je floskula. Zašto? Formulaičnosti, da. Da, zašto se to događa? Događa se zato, drugačije kada vi govorite o Bogu gdje Bog nije imenica nego glagol. U židovstvu je bilo zabranjeno spominjati riječ Bog. Toliko strahopoštovanje je bilo. Mi smo pak do te mjere u jednoj komunikaciji gdje se tako često spominje Bog, tako često se traži nešto, tako često se koristi jedan predvidiv govor da, koji ne dira srce i ne pokreće razum. A kada vi živite jedno kršćanstvo, odnosno navještate riječ Božju na način da ste zabrinuti za tuđu vjeru, da stalno tražite nešto, umjesto da svjedočite, jer tumačite riječ Božju, nije da ja ispravno govorim nešto, nego teologija vam je sekundarna znanost. Zašto? Teološki govor prije nego postane riječ morao je biti djelo. U teologiji u početku nije bila riječ, nego djelo. A kada ste vi proživjeli nešto, kada ste vi imali, ja zovem to sada, i susret s Bogom i živjeli svoju duhovnost i ta riječ bila vama, Božja, pod kožom, bila sastavni dio vašeg života, onda vi ne pričate u floskulama. Onda to ljudi odmah prepoznaju, je li taj doista se druži s riječju Božjom ili mi ovdje sada na neki način tjera me u jednu, teška je riječ, a reći ću je, teogoniju. Znači, te riječi, takav frazeološki govor ne potiče me na razmišljanje, ne potiče me na čežnju za Bogom, nego radi odmak od vjere i odmak od Boga. Da, Jeru. In ultima linea radi se o tome, kao što sami pišete, s kojim i kakvim riječima navještamo. Tu nije, mislim, sad riječ o nečem što je, kako da velim, poduka, što je educiranje, što je samo pedagogija. Riječ je, mislim, naprosto navještaju. Točno, a navještaj nije govorenje. Ja dolazim u širu javnost, bilo nekog sakralnog prostora ili nekog medijskog prostora i ne pričam da bih naučavao, nego da bih svjedočio. A to ne mislim primarno u misionarskom smislu riječi, nego ja sam se združio tom Božjom riječju. Ja sam hodio i pokušao se približiti skutima Božjim. I onda kada dozvolite da i Duh Božji ima mjesta za vašim stolom, a da vas ta riječ Božja prožme i to povežete sa svojim vlastitim životom, onda to stigne do ljudi. Ljudi to odmah vide da li ovaj propovjeda ili da li ovaj navješta. Zato sam spomenuo navještanje, jer sam i htio da vi sami učinite. Da, da, ali taj govor mora imati jednu teološku životnost, mora imati jednu intelektualnu osjetljivost, mora imati neku vjerničku dosljednost i u konačnici pastirsku poniznost. A kada to sve ljudi primijete ili nešto od toga,
onda oni vole čuti tu riječ Božju. Ne u mehaničkom smislu riječ, nego ta riječ potiče njihovo srce i rado razmišljaju i stvaraju novu čežnju ljudima za Bogom. I to nije proganjanje, nego vas onda tjera da baš čeznete za drugim, drugačijim i sa drugim velikim D, Bogom. I u tom istom tekstu, da se zadržimo na toj knjizi Bogozaborav, govorite i o tom trećem nonsensu. On se sastoji u tome da mi danas u Hrvatskoj imamo kudikamo više učilišta, više teoloških fakulteta, ako hoćete da se kratko izrazim. Više studenata je upisivalo nakon 90. Sva ta učilišta i iako u zadnjih 10 godina Rijeka se zatvara, manje studenata u Splitu, manje u Zagrebu, koliko pratim i čujem, ali kudi kamo više nego što je to bilo 80-ih. No, recimo, 80-ih kad sam ja osnivao prvu redakciju duhovnog programa sa Turčinovićem, bili su taj Turčinović, veliki Turčinović, Bajsić, bio je Šagi Vunić, bio je Duda, Adalbert Rebić, vi me dopunite da ne nabra. Bili su velike imena koja su, da se niko danas ne uvredi, ali koja su producirala. Vi govorite o tom trećem nonsensu kao o abstinenciji od teološkog rada. Odakle taj paradoks? Dakle, više učilišta, više studenata, više teologa, oskudnija produkcija. Sve navedeno. Ali čak, oprosite da dodam, ali čak ne samo oskudnija kvantitativno, nego ćemo kasnije nešto kazati o tome o čemu crkva misli i o čemu crkva progovara kad teološki govori. Sve ovo što ste vi naveli treba dodati tome da živimo u neprestanim krizama, dakle kriznim vremenama. A to je poslanje teologije, odnosno crkve. Dakle, imamo puno problema. Imamo preduvjete za teološki rad, bilo organizacijski, tehnički, dakle, ta naša spomenuta teološki fakulteti su dio velikog univerziteta, bilo Zarebaškog, Riječkog, Splitskog, Osječkog i koje već. I imamo puno kriza, idealno vrijeme za djelovanje teologije. Što se dogodilo? Dogodilo se, krenut ćemo možda od početka, teologija se nije rodila u dvorima, ona se dogodila u jaslicama. Da biste vi danas u istinu imali autentični teološki govor, onda morate isprljati svoje cipele u svakodnevici današnjeg čovjeka. I kada vi kažete ili neko drugi da današnji govor treba posadašnjiti, to ne znači podilaziti ljudima da se priča što im se sviđa. O, ne. Sad, naravno, da ne bi gledatelji to. Ne, ja sam mogu točno kazati što mislim. Mislim ovoga, znate što i dalje od toga. Ja mislim da bi taj govor, koliko je sam sebi, naravno, i svrha, ali i sredstvo mogao pobuditi kudi kamu veću duhovnost nego što ima na dijelu. Vi ste u Njemačkoj i vi znate što govorim. U crkvi možda imamo danas u Hrvatskoj sreće što je prepuno mladih ljudi. U Njemačkoj se crkve zatvaraju. To nije samo pitanje Njemačke, to je pitanje zapadne Europe. Do tog ćemo doći, do krize zapadu kršćanstva. Ali izvolite, nastavite kad govorite dakle, o tom posadašnjenju govora. Ima više razloga k tomu da naš teološki govor muca ili da je postao out of place. Jedan mi se čini prilično značajni. Struktura organiziranosti sveučilišta, pa tako teoloških fakulteta kao dio velikog univerzitas, je takva da su teolozi danas prisiljeni ili objavljuješ ili nestaješ. Znači, oni moraju stalno nešto producirati. Da li te teme žuljaju današnjeg vjernika ovdje u Hrvatskoj ili ne, oni objavljuju, jer moraju da bi mogli napredovati. Da li to itko čita? Da li netko od toga ima koristi? Počinjem se više i više sumnjati, ali nisam jedini. Oni sami isto sumnjaju. Dakle, to i takvoj teologiji koja puno proizvodi, nestalo je životnosti. U vremenima u kojima, kao što sam rekao, su krizna, sa puno problema, gdje su teološki glasovi? Čekaju se za simpozije, gdje će se održati neka predavanja, objavljuju se u časopisima i idemo dalje. K tomu nedostaje i unutar crkvena javnost, teološka.
tu i tamo se dogodi, recimo sad opet u Rijeci, što dragi nadbiskup organizira tu teološku ljetnu školu, pa se onda sučeljavaju drugačije iskustva, drugačije mišlje, drugačije i tradicije. A kada vi živite u vremenima i među teolozima, gdje se ne čezne za istomišljenicima, onda se vi začahurite u svoje neke teološke sisteme i tu je ta takozvana ispravna teologija, ali od toga nemamo velike koristi. Osim onih koji to pišu da bi napredovali, a ne da bi ljudima pomogli da razumiju današnje izazove u ovim doista kompleksnim vremenima. Dva su tu pitanja. Jedno ste mi sad dali ste mi šlagvort s ovime ispravna teologija, na to ću se vratiti, ali postoji jedna veća nevolja sa teološkim govorom i abstinencijom od teološkog rada. A to je crkva koja prešučuje. Kažete u jednom svom dijelu, mislim isto Bogu zaboravu, da ne treba biti dio crkvene hijerarhije ili upućenik, insider, pa da bi se vidjelo da su brojne teme koje crkva prešučuje. Kako to objašnjate, kako to tumačite i radi se najme i o tome da crkva i kad progovara, rijeđe progovara vjernicima, a češće establishmentu. O velikim blagdanima, tako. Kad je crkva, recimo, u žiži. Vidim da se smješkate. Smješkam se jer vi dolazite opet s jednim načelnim pitanjem i bolnim pitanjem. Ja ću pokušati odgovoriti kroz dva zapažanja. Mi, nažalost, ovdje u Hrvatskoj nemamo transparentnost u crkvi. Ona je sporadična, ali najvećim dijelom nemamo transparentnosti, a još gore je što nemamo unutar crkvenog dijaloga. I onda, kada vi nemate transparentnost i donošenje odluka koje se tiču svih vjernika, onda ljudi trebaju to primiti na znanje, a tiče ih se to. Znači, traži se indirektno pasivnost od vjernika samo da pokorno prime na znanje što se to odlučilo i zašto se nije odlučilo ili zašto se šuti o nečemu. S druge strane, ako vi nemate unutar crkvenu javnost, onda što imate? Imate trač. Jer kada se ne želi i ne čezne za neistomišljenikom, ovdje je ponekad dobijen dojam, ne biti isto mišljenja, crna si ovca, upitan si, problematičan si, pa zar nije dobro? Ajmo još načelnije. A znate u kakvom se društvu Isus družio? Uvijek je bio u lošem društvu. I uglavnom neistomišljenici. To nije moje mišljenje. To bilo koju perikopu u Svetom pismu otvorite, to je bilo Isusovo društvo. Dakle, nije tražio potvrdu svoga mišljenja, nego je tražio s drugim, drugačijim i posebnijim. I onda je bio koristan tome, nije tražio da se u svojoj ideologiji potvrdi, nego da idemo skupa, da rastemo, da pomognemo drugome da bude drugačiji, da se potrudimo da ima drugačije mišljenje, a ne da dokidamo drugačijost i drugačije stavove. Sad ću vas malo predstaviti, ali ne samo da bismo vas predstavili i eto, naglasili na neki način te vaše riječi, nego toga što vi odlazite iz Hrvatske, bivate i u Njemačkoj i u SAD-u i tako dalje, ali ovdje ste prethodno bili najmlađi provincijal na svijetu, je li tako? Kod Dominikana. To je meni nevjerovatno. Mora se mi fra glavnika. Vi ste svi skromni ljudi ili vam nije stalo do vlastitih biografija? Pa ja moram iskreno reći... Ali bili ste najmlađi provincijal na svijetu. Može biti, ne znam. Ali ja mogu iskreno reći, ja ne znam se ponašat kad me ljudi hvali ili kad žele nešto isticat. Ne, to je moj identitet. To nije moj neki gard. Čujte, ne, to je čak... Ne morate to ni kao hvalu shvatiti. To je naprosto samo dokaz da imate ogromno iskustvo, jer radili ste s ljudima, radili ste u zajednici, zajedničarenje, kako vi volite kazati, vas određuje. To volite. Dakle, vi imate enormno bogato iskustvo i u Hrvatskoj. Imate ga i u Njemačkoj, u SAD-u. Dakle, mogao bih kazati da vama svijet nije nepoznanica. Zašto ste to govorim? Jer me zanima vaša komparacija. Je li tako sa tim prešučivanjem u SAD-u ili tako u Njemačkoj?
Ni pošto. A što to znači onda da to drugačije izgleda? Na koji način drugačije izgleda? Znate, jer to je vrlo važno ilustrirati, jer se ovdje stalno govori, naravno, kad se progovori, neka se crkva vrati u sakristiju ili ne znam što. Vrlo, vrlo primitivno u klišejima zapravo. Čak i ova druga strana se država u klišejima. I tu je formulaičnost, jer javnost i onako ne postoji. Dobro, sad neki koji žele da se crkva vrati u neka vremena, govori više o njima nego o onome što bi crkva trebala ili ne bi smjela ili morala ili kako već. To je nebitno. Ima nešto i ja ne mogu to do kraja dokučiti, ali pokušat ću nešto podijeliti, neko svoje iskustvo. I na tragu je onoga što smo prethodno govorili. Mi smo jednostavno prošli neka vremena u komunizmu gdje smo se borili za elementarni opstanak. Kad se dogodila velika promjena u katoličkoj crkvi, govorimo o drugom Vatikanskom koncilu, mi nismo mogli sa jednom dinamikom i sa jednom ažurnošću u svoj pastoralni i ini život prevoditi te dokumente i ta nova gledišta crkve. Morali smo gledati kako uopće opstati. Kad smo došli do slobode, dogodio nam se rat. Opet je trebalo preživjeti i opstati. I onda je odjednom crkva ušla u veliku pozornicu, nepripremljena, i ona je znala često je loše koristiti, a i drugi su znali crkvu zloupotrebljavati. Sad odjednom mi smo morali neke procese puno brže proći nego li drugi da bismo se uopće snalazili u ovom svijetu. I imam dojam kao da naša partikularna crkva ovdje se ne snalazi u ovim vremenima. Ne u smislu snalažljivosti, nego u smislu sve on je kompleksno, komplicirano, prebrzo. Ona čak, imam dojam, ne uspijeva percipirati ni poruke Svetoga Oca. Ivana Pavla II. Je išlo i lakše im je bilo. Benedikta isto. Ali ovog sadašnje pape primi se na znanje i idemo dalje bez da se to prevodi u sadašnji aktualni trenutak života crkve. Ne uspijeva ili ne? Ili se ne želi čuti? Pa ja se bojim da je više lijenost, a ne zbog toga što se ne želi. Jer kad bi se stvarno mi upustili u te izazove, jer mi nismo samo katolička crkva u Hrvatskoj, mi smo dio velike zajednice katoličke crkve i ne smijemo biti toliko egoistični i onda samo eto, aranžirati se sa postojećim društvom kojim jesmo, da bi smo mi kao institucija što bolje prolazili i pod boljim uvjetima u ovome živjeli. A kako to izgleda, recimo, u društvima koja su elaborirala zapravo taj problem i koja ne samo da trpe, nego očekuju dijalog sa teolozima, sa crkvom? Dobro, mi ovdje isto imamo istraživanja sociološka i ina koja bi mogla biti potka i podloga teolozima, odnosno pastirima, da na to se reagira i da se naš govor i naš pastoralni rad posadašnjuje. Međutim, izgleda da mi još kao da nemamo čežnje za dijalogom, za preispitivanjem nekih fenomena. Mi recimo, bojim se, da je slično ono jedno izjavi koje ja znam tu i tamo citirati, kad je objavljen bio dokument Dominus Jezus. I onda jedan novinar ovdje u Hrvatskoj pitao jednog našeg pastira, pa može li prokomentirati taj dokument Svetog Oca? Onda je on rekao, interpretiram ga. Katolička crkva u Hrvatskoj sve što dolazi od Svetoga Oca sa zahvalnošću prima i ne komentira. To je katastrofa. To je neuzimanje ozbiljno svog katoličanstva, jer nismo mi samo tu katolici, nego smo dio velike zajednice. Neuzimanje ozbiljno sadržaja izazova koji se tiču ne samo opće crkve, nego i nas, jer svi ti fenomeni sa zapada koji dolaze kod nas za 10-15 godina, pa zašto ne bismo naučili iz tuđih nešto iskustva da ne bismo radili iste greške? Odnosno, ajmo konačno ozbiljno shvatiti svoju vjeru i svoje poslanje u ovom svijetu. Da, to je bilo primjećeno i sa odmah nastupom još, dakle, kasnije kardinala, dakle, Bozanića sa onom opaskom o grehu, dakle, struktura. Kada se uopće nije razumjelo da se, mislim, kardinal poziva na jednu encikliku iz prve polovine, dakle, 20. stoljeća. I to je jedan od tih dokaza da se
Dakle, vlasti temeljni tekstovi ovoga i ako se žele ovoga, ne samo teološki dometi, nego ako se žele, mislim, i papini dokumenti ne uzimaju u obzir, nego se to tumačilo kao nekakav izolovan fenomen hrvatskog društva i reakcija Kaptola na nj. Tako da sve to na brzinu zamrlo i opet ništa od dijaloga. Ali, vi ste osoba koja toga ne zazire. Recimo, imate jednu opasku u, čini mi se, nekom vašem intervju, ne sad više u knjizi. Da sam se truda, pa sam malo čitao, eto. Pa pripremim se tu i tamo za svog gosta. Dakle, u kojem govorite da nacija i konfesionalna pripadnost, dakle, neko narađanje u katoličanstvo ili katolištvo, kako želite, je anakronizam koji naša crkva moguće i ne prepoznaje. Da je to i teološki opasnost za koju se pitate je li naša crkva tu opasnost uviđa. Da je to pogubno i po naciju, ali i po crkvu. Takav jedan stav je, čujte, ja to obično čujem tek ovako internos kad razgovaram s teolozima, ali stav koji nije tako čest u tekstovima i publicistici hrvatskih teologa. Pa to nije stav da bih ja iz neke dopazljivosti to izgovorio, kako bi ja... Ne, ja to znam. Nego je to stav iz jedne zabrinutosti. Naime, mi znamo koju je uloga imala crkva u povijesti našeg naroda, u opstanku nacije, razvoju kulture i da ne nabrajam dalje. I zasigurno u nekim vremenima je imala ne samo tu kulturološku, nego i društvenu, pa čak ponekad i političku ulogu. I ja to mogu razumjeti i da je u nekim vremenima i to poslanje imala. Međutim, mi smo sada u jednoj situaciji gdje ne možemo i ne smijemo se baviti samo sobom. I tada kada smo se mi bavili za očuvanje identiteta našeg naroda, nije bilo protiv nekoga, nego je bilo iz pozitivnih namjera da i taj identitet dalje živi. Međutim, sada u vremenima gdje ne na takav, nego možda na drugačiji način je ugrožen ne opstanak hrvatskog naroda, nego čovjeka, e onda etnofiletizam nema mjesta. Jer ako mi nacionaliziramo svoju vjeru i svoju crkvu, onda mi prestajemo biti kršćani. Prestajemo biti u konačnici katolici, jer to je sveopća crkva. A ponekad je izgleda nama lakše se baviti nekim nacionalnim temama, jer ove druge globalne, opće crkvene su prekompleksne, preteške, prezahtjevne, a onda s tim lakše prolazimo u društvu, odnosno u državi u kojoj živimo i imamo bolji imidž i bolje uvjete za taj takozvani rad, ja ga nazivam krivi rad. Ja na vaš stav mi posebno bio je interesantan i nevjerovatno intelektualno, ali i praktično, kao tako nekakav postulat, mi je bio nevjerovatno potican. U jednom mjestu ste kazali da bi crkva trebala, zapravo zazivate manje utjece crkve kako bi se potaklo crkvu da se sto više osloni na pojedinca i njegov angažman. Kad se gleda sada ova sinoda sinodalnosti, ja shvaćam njene poruke i kao sinodu koja je poručila da se na tog pojedinca itekako treba osloniti i sa njim raditi jedan na jedan. Da, sad ovako parafraziram i koristim nas u svoje emisije. Mislim dakle da se tu slažete naprosto odavno, mislim da je to tekst još iz, ispravite me, star nekih 20 godina. Ali, kako dakle stoji sa tim odnosom crkve i individualnosti? Kako vi recimo trpite recimo kao izrazita individua, dobro, vi ste unutar crkve, ja sad govorim o vjernicima, pojedincima, ali i vi sa ovakvim stavima, sa ovakvim angažmanom, na neki način ste izrazito onako, kak da velim, taj individualitet je očit. Bog je nas stvorio kao pojedinca, ne kao grupu. I on je nama dao talente, a na nama je da učinimo što ćemo s tim. Isus nikada se ne zauzima primarno
ili konačno za neku širu zajednicu. Uvijek za čovjeka. On, kada pristupa čovjeku, pristupa mu licem u lice. I ne govori iz perspektive neke šire zajednice, da ne kažem krda. I Bog nas je kao takve želio. Što znači, ako ja se družim sa svojom savješću i one talente koje mi je Bog dao, a orijentacija mi nije neko moje osobni interes, nego riječ Božja, radosna vijest, mjera mojih ponašanja su evanđeoske, onda je to meni zadaća, pa to nije iskakanje iz nekih kolosijeka koji su zabzani u nekim gabaritima. To je moja obveza da mislim svojom glavom. Meni su najteže mi se družiti s ljudima koji, a to se često ovdje kod nas u Hrvatskoj zna dogoditi u kontekstu crkve, da se želi zazirati, odnosno izbjegavati neistomišljenike. Da nije dobro s njima biti, nego samo u nekim ispravnim društvima. A ako meni savjest kaže i uključim razum i radosna vijest me kao orijentir u svemu tome, upućuje da mi je čeznuti ne samo za drugim, nego za neistomišljenicima mi je čeznuti, onda to nije nikakav luksus, to je jedna velika zadaća svih nas. To htio pitati na ovakav način. Slušati do boli, to je bila poruka u jednom, dakle, kratkom intervju za u našu kuću kardinala Černija. Dakle, on je prefekt dikasterija za cjelovit ljudski razvoj. To je jedna od poruka, dakle, po njemu, same sinode. Što sad to znači, dakle, slušati do boli, biti otvoren za druge? Jel to znači da je, mislim, crkva do te mjere zatvorena da prepoznaje, mislim, upravo na toj sinodi, da svoju isključivost na neki način ili, kako da velim, neosjetljivost? Ja mislim da treba poći od toga da je crkva jako često logocentrična, to je jedno. Druga stvar, ona je često nastupala iz pozicije, imam jednu veliku poruku, snažnu, poslušajte je i slijedite je. I ona je ispravna i ako tako se ponašate po tome, ne samo da ćete biti sretni ljudi, nego ćete biti i spašeni. Međutim, ljudi misle također svojom glavom i čitaju znakove vremena i iščitavaju svijet u kojemu žive. I oni kao takvi ne žele da im se docira samo, nego žele da jednostavno, autentično kažu što im je i kako im je. I crkva se u svemu tome kao da ne snalazi, kao šira zajednica. I mi sad dolazimo u jednu konstelaciju kad ste spominjali taj sinodalni put slušanja do boli. Ja to razumijem na sljedeći način. Nije primarno da govorim. Dakle, ako ja srećem se sa drugim i drugačijim, onda ne smijem imati cilj što želim postići s njim. To je ne samo da nije intelektualno čestito, nego to je iz kršćanske strane neprimjereno. Ja moram drugoga u njegovoj drugotnosti sresti i u najbolnijoj možda spoznaji da je ne znam što. Ili njegovoj spoznaji da sam ja ne znam kakav. I onda čeznuti za njim da se on ostvari u svojim talentima i u svojim darovima. I aktivno se zauzimati da živi njegov stav dok nemamo boljih argumenta. Međutim, dok god se mi ponašamo je da je argument autoriteta snažniji nego li autoritet argumenta, onda mi živimo ideološka vremena. A u kontekstu naše crkve imam dojam da je previše tog nekog argumenta autoriteta. A to danas ne samo mladi ljudi, nego ljudi intelektualno čestiti, samosvjesni koji kroče otvorenih očiju kroz život, ne prihvaćaju. I spravo ne prihvaćaju. Jer žele i oni preuzeti odgovornost za ovaj svijet, pa tako i za crkvu. Vidite, upravo to obilježenost ideologijama, stanovit elitizam, Papa Franjo je predbacio njemačkom sinodalnom, dakle, hodu. Sad recite mi, da li mislite da bi ova sinoda biskupa mogla biti od koristi za njemačku crkvu? Otvoreno za žene, dakle, na nekim višim dužnostima u crkvi. Da ne nabrajam, dakle, svu ovu, dakle, sve teme, mislim, koja je sinoda
otvorila upravo kao eto, slušanje istine tih drugih, LGBT, dakle, queer i tako dalje, tako dalje, pitanje džakonata. Da sad to sve skupa ne spominjem, što se već pretpostavlja da je dio, mislim, javnog znanja. Kako dolazite iz Njemačke, što mislite što će se zbiti? Jer je situacija, mislim, kak da velimo, ono, neki govore o odvajanju. Moramo stvari staviti u kontekst. Izvolite. Dakle, Njemci su počeli sa svojim sinodalnim putom i onda je papa iz zabrinutosti za tim i takvim načinom hoda ljubljene crkve u Njemačkoj napisao im pismo gdje je izrazio svoju zabrinutost i kritičnost. Bilo je i anonimnih pisama iz raznih kurija koje se stizali. Njemci su to primili na znanje i nisu se baš po svema osvrtali. I što se događa? Događa se da tijekom njemačkog sinodalnog puta odlučio i papa za opću crkvu organizira sinodu. Dakle, potvrda da trebamo ići sinodalni putem, to jest da trebamo zajednički hoditi. To je jedna stvar. Dogodila se sinoda, prva faza ove godine, pa će doći druga. I onda, nakon te sinode, kao prvo sama sinoda je bila fenomen po sebi da su u tom zajedničkom hodu hodili na način, a da tekst zaključaka nije već bio gotov, nego su istinski hodili zajedno. Ne samo klerici, nego i laici. I ne samo muškarci, nego i žene. E, to je već velika promjena za crkvu. Idemo korak dalje. Njemci u svojoj samosvijesti donosili su neke praktične, partikularne odluke po pitanju istospolnih zajednica, po pitanju rastavljenih, da li mogu pristupati sakramentima i tako dalje. E, i sada se događa obrat. Recimo, nedavnom tekstom koji je stigao iz Rima po pitanju istospolnih zajednica, prije godinu ili dvije, izrijekom je sadašnji papa rekao da to ne dolazi u obzir. I taj isti papa sad to potpisuje, može ići. Dakle, izvjesna nedosljednost, nesigurnost, variranje malo oće, malo neće, pa oće. Na vaše pitanje, konačno da odgovorim, da li crkva u Njemačku od toga profitira? Ja ću reći, od toga sveukupna katolička crkva profitira. I već je profitirala. Jer to je već velika promjena da mi zajednički hodimo sa tri cilja. Kao što ste rekli, ja to volim taj pojam, da zajedničarimo, dakle da zajedništvo prakticiramo, da se uključimo, da sudjelujemo i da izvršimo svoje poslanje. Kamo i kako će to dalje ići, vidjet ćemo. U svakom slučaju, crkva, kao i svaki pojedinac, koji stvarnosti i sadašnjosti otkazuje poslušnost, mrtav je. Odnosno, da citiram papu Franju, crkva koja ne diskutira, mrtva je crkva. I hvala Bogu da imamo sinodalni put. Volio bi da ga je malo više ovdje u Hrvatskoj. Već sam spomenuo da su ta vaša dijela naslova koje pobuđuju na prilično razmišljanje prije nego što čovjek uopće počne čitati, onda hlapljivo traži odgovor zašto je knjiga tako naslana. Recimo, sumnja kao krepost. Evo, nisam nosio sve knjige koje ste mi poklonili, nego sam evo donio jednu da pokažem. E sad, modernom umu, namjerno kažem modernom, jer mislim tu i na modernitet, ali ne samo ovaj modernitet. Umjetnost je vama bliska, pa ne mislim, dakle, na ovaj nedavni 19. stoljetni, tako dalje, građanstvo i sve što ide sa industrijskom revolucijom, nego mislim na svet, recimo, Dekarta na ovamo, ili ako hoćete postmodernom umu ili bilo kome danas, sumnja kao krepost samo razumljiva. Dogma, e, to je nešto što se pripisuje crkvi, tako dalje, tako dalje. Ali Ivan 23. ispravite me, kaže da onaj ko ne sumnja i ne vjeruje, nije vjernik, ili kako ide točno citat, sumnja, dakle, tko ne zna sumnjati, ne može ni vjerovati. Dobro sam ja to. Papu uvijek volim čitati da se ne ogrešim. Je li to sad znači, da ja sad budem malo bombastičan, da smo mi zaboravili vjerovati ako ne propitujemo, ako prošućujemo i ako ne sumnjamo? Ako zdravo za gotovo, evo,
kao što ste sami ilustrirali malo prije, recimo tu u nas, uzmemo neke stvari. Pa, ali ne, da ne propitujemo, znate, ovoga, zato što, eto, papa je rekao, pa je autoritet, pa sad naravno to se i ne dovodi ovoga pitanja, ali ne propitujemo načelno, gotovo ništa. Sami ste rekli, postoji istraživanja, pa ni to nije poticano. Je li to znak? Da. Vjera koja nema pitanja, ona je umrla. Nažalost, naš mentalitet ovdje često misli ako postavimo pitanje, da smo postavili nešto ili nekoga u pitanje. Ja sam pak stava, dok imam pitanja, živim. Kao prvo, ozbiljno uzimam svoj život. Imam jako zanimljiv život jer živahan sam, dinamičan sam, radoznao sam da bi razumio nešto. S druge pak strane, pokušat ću možda i mentalitetski objasniti svijet u kojem trenutno živim i domovina iz koje potječe. Samo kroz jednu riječ. Dugo mi je trebalo do te spoznaje, ali mislim da je jako korisna i jako je kratka. Mi, kada se sa postojećim našim stanjem ne slažemo, kažemo da smo nezadovoljni. Je li tako? Znači, nečega nemamo dovoljno. I kad tome koji nema nečega dovoljno, nezadovoljno je, dadnemo mu toga dovoljno, on je zadovoljen. Njemac, kad je u istom stanju, on ne kaže da je nezadovoljan, on kaže da je unzufrieden. To znači nemiran sam, ne slažem se s postojećim stanjem. Sve promjene u svim civilizacijama, pa tako i u crkvi, dogodile su se iz kreativnog nemira, gdje se ljudi nisu slagali sa postojećim stanjem. Tako su nastala i parna vozila, tako su se dogodile revolucije i tako su se dogodila sva iznašašća. Iz nemira, neslaganja sa postojećim stanjem, iz nezadovoljstva nije došlo puno promjera. U nekom datom trenutku od nekoga su nečega dobili dovoljno i zadovoljeni su, a nisu baš bili kreativni. Mislim da bi to mogla biti jedna sličica koja bi mogla približiti taj jedan mentalni sklop i naš. Ujedno i poziv, ne trebamo se bojati, misliti. Ja često kažem, ne bojim se ljudi koji ne vjeruju u Boga. Nije me strah tih ljudi, nego me je strah ljudi koji ne razmišljaju. 2000 godina, dobro, prvi 200 je kršćanstvo živjelo bez slika, ali tisućljeće i više je kršćanstvo živjelo sa umjetnošću. Teologija je itekako bila srođena s umjetnošću. Jasno da sad ne pričamo o socijalnim pretpostavkama, mecenatstvu itd. Ali sa emancipacijom umjetnika u tom malo prije spomenutom građanskom društvu i njegovim sticanjem individualiteta i slobode, gubi se ta jedna sigurnost socijalna itd. No, dobija se na neki način i zadobija taj otklon od teologije i danas bismo mogli kazati da se možda taj razmak povećao do one mjere do koje se teologija i umjetnost uopće više ne susreću i ne prepoznaju. Vi ste autor jednog projekta Pepelnica umjetnika koji pokušava obnoviti taj dijalog teologije i umjetnosti. Otkud taj naziv? Meni se jako svidio. Otkud taj naziv ponajprije? Taj naziv dolazi iz Francuske i tu inicijativu su pokrenuli umjetnici, ne teolozi, nego umjetnici u Francuskoj još prije Drugog svjetskog rata. Njihova intencija je bila da se sjete svojih preminulih kolega na taj dan, da zahvale za njihove živote i da se ujedno podruže. Taj isti projekt nastavili su Nijemci u svim biskupijama poslije Drugog svjetskog rata. Tako da vi imate gotovo u svakoj biskupiji povjerenika od strane biskupa koji se bavi umjetnošću i zajedničarenjem sa umjetnicima. I kako sam ja još u prošlom tisućljeću živio u Njemačkoj, došao u Hrvatsku 99. i možda par mjeseci prije toga je papa Ivan Pavao II. Napisao jedno pismo umjetnicima. Onda je meni to kliknulo, pa možda bi to bilo zanimljivo nešto takvo ovdje u Hrvatskoj pokrenuti.
Pričao sam s nekim biskupima, ali vjerojatno nisam bio sposoban to objasniti, pa mi niko nije ništa razumio. I onda sam ja na neku svoju inicijativu pokrenuo to. Dakle, pepelnica umjetnika nas podsjeća da smo stvoreni, da smo bića, da imamo neki svoj početak. Ali nas ujedno i podsjeća da imamo neke od Boga darovane darove, talente. I ako iko ima te talente i darove, to su umjetnici. Pa neka oni zgrabe nešto tog svoga talenta, svoje milosti i da to pretoče u riječi, boje, slike, instalacije, zvukove, kako god hoćete, i da onda nam te neke i transcendentne stvari približi. To je ideja bila. A da oni imaju te sposobnosti, to ko zna i ko je pismen malo, ne samo u svojoj vjeri, nego i u svojoj kulturi, to vrlo brzo može iščitati u mnogim umjetničkim dijelima, tu taj tračak, tu zraku transcendentnog. Vi se bavite u tom projektu brojnim pitanjem budućnosti umjetnosti, kraj umjetnosti, svrha i tako dalje, tako dalje. Jedno od meni neobično važnih, ne samo kao stanovniku grada, nego i kao kunski historičaru, je pitanje kamo ide sakralna arhitektura. Meni se čini da je to prevažno pitanje za naš prostor i ovo sadašnje vrijeme. Ponajprije, recimo, razumije li arhitekt uopće što radi u tom odmaku umjetnosti i teologije? Posle legitimno pitanje, zna li arhitekt dovoljno što radi kad radi sakralni objekt? A onda pitanje idioma. Meni se, recimo, čini, sad ću kazati nešto da će mnogi skočiti, da su hrvatske džamije kao onak naprosto likovne činjenice kudi kamo je efektnije i vrednija je umjetnički vrednija dijela nego glavnina naših crkava zadnjih 30 godina. Kamo ide sakralna arhitektura? Ja se bojim da je ona... Vi niste tu outsider, vi ste sa Magašem, jel tako, sudjelovali do neke mjere. Bančevićem. I da, jasno, jasno. Recimo, tamo ona crkva na početku Ivanić-Gradske i tako. Imate jako puno dobrih arhitekata sakralne arhitekture, povjesničara umjetnosti koji bi daleko kompetentniji od mene o tome mogli govoriti. Od Nikole Bašića, Igora Zidića i da ne nabrajam dalje. No, vratimo se na vaša, ne jedno pitanje, nego ste i 5-6 stavili u ovome, ali ja ću pokušati ponešto odgovoriti. Dakle, kuda ide sakralna arhitektura? Otišla je nekamo, nažalost, sa jednim velikim intenzitetom i bojim se da će nam teško se vratiti u neke gabarite autentične arhitekture, sakralne arhitekture, arhitekture koja ima duhovnost. Naime, mi smo u ratu i nakon rata ovoga domovinskoga morali puno crkava obnavljati i to se najboljim dijelom uspjelo dobro obnoviti. Ovo novo što se gradilo, rijetke su crkve da doista odišu jednom duhovnošću, da ljudi kažu, tu se osjećam dobro. Najljepše su crkve koje imaju najjednostavniju arhitekturu. Jer arhitektura nije ništa drugo nego igra svjetla i tame. I kada ona se ne razigra, nego kada ona govori na jedan nenametljiv način, a tako snažno te prožima u tom prostoru, to je uspjela arhitektura. Kao što je uopće arhitektura duša nekoga grada. Dakle, da mi imamo takvu sakralnu arhitekturu kakvu imamo, nije se ona sama po sebi dogodila. Ljudi su donijeli odluke. Odluke su donijeli ljudi u crkvi ili, nažalost, često koji nisu baš najkompetentniji. Najbolji primjer toga je crkva u Udbini, i to je tragedija što se tamo dogodilo. Pričajte o spomenutima koje sam već naveo. Jer to je često u životu kada neko iz nekompetentnosti, ali snagom argumenta autoriteta kojega ima, donosi odluke koje imaju veliko i daleko sežne posljedice. Gdje nema invencije, ima intencije. Ako je ikako moguće u minutu odgovoriti, treba li nam novi koncil da završim s time? Pa već smo na putu do novog koncila. Sveti Otac daje naslutiti
da bi se tako nešto moglo dogoditi. Sa sadašnjim papom ja vjerujem ne, jer ipak to mora biti neka mlađa osoba, dinamičnija, ali da nam se nakupilo puno pitanja, puno izazova cijeloj crkvi kao takvoj i da moramo promisliti neke teme kojima se do sada uopće nismo bavili, jer nije pitanje da podilazimo ovom svijetu, nego pitanje je da budimo suputnici, a ponekad i suputnici za današnjim čovjekom. A moći ćemo ako ćemo ozbiljno uzeti njega i njegova pitanja, a ne samo partikularno i prigodimično, nego u njekoj cjelokupnosti, a onda je dobar prostor i dobro mjesto za takvo nešto je koncil. Hvala vam lijepo na vašem vremenu, hvala na gostovanju. Želim vam naravno da blagdane i praznik i sve ovo vrijeme koje ćete biti sa majkom, da vi činite svake godine, provedete što dalje od svih nas, samo za sebe, samo za vas i majku, obitelj naravno. I želim vam naravno u toj novoj godini koja dolazi sve najbolje, puno zdravlja i samo budite takav. Hvala vama, također dobre želje i našim gledateljima i neka se ne boje suočiti se sa svakodnevicom, jer nemamo ništa osim života kojega sada imamo i znate što? Živimo u daleko najzanimljivijim vremenima, jer nemamo drugih vremena. Hvala puno na dolasku. Dragi gledatelji, hvala lijepo, svako vam dobro i do sljedećeg utorka. Doviđenja.